Da, teško je na to pitanje konkretno odgovoriti. Ja kao nogometni čovjek koji je igrao nogomet, sad se bavim kao trenerskim pozivom, naravno da želim reći i pričati sve najbolje, jer jednostavno hrvatski nogomet to i zavrijeđuje. Pogledajte našu reprezentaciju, konstantno je u samom vrhu svjetskog nogometa, ostvarujemo, odlazimo na velika natjecanja, mlade selekcije postižu dobre rezultate. Klubovi možda nisu toliko uspješni, ali često imamo Dinamo u Ligi prvaka, Rijeka prošle godine je radila odličan rezultat u Europa Ligi. Znači, nije sve tako crno. Naravno da nije sve niti odlično, jer postoje neke stvari koje nam svima bodu oči. Prvo, infrastruktura je katastrofalna. Vi ste spomenuli mali broj gledatelja, naravno da je to jedan od velikih razloga. Gledamo utakmicu, prosti, na prekidu, Inter Lokomotiva. Jedna sjajna utakmica. Koliko je bilo? 68 ljudi je bilo na utakmici. Otprilike, da, vjerojatno rodbina i prijatelji. Naravno da infrastruktura čini jedan veliki razlog zašto je to tako. S druge strane, sami ste spomenuli, odlična utakmica. Stavite ju pred prepune tribine, odličan teren, pa ćete vidjeti kako to izgleda. Nije dobro pričati samo negativno. Mislim da i mediji tu trebaju odraditi neku možda malo bolju promidžbu nogometa. Imamo veliki problem sa odlascima igrača, mladih igrača, i naravno da kvaliteta pada. Svake godine i svake momčadi u prosjek ode po 3-4 igrača i naravno da odu oni koji su bolji. Teško je to nadomjestiti, pogotovo što i omladinske škole, spomenuo sam Osijek, a vjerojatno i svi ostali, imaju problema i sa financijske strane i jednostavno je nemoguće proizvoditi toliko dobrih igrača da bi zadržali kvalitetu. Slažem se, ali koliko ćemo mi dugo moći od svega ovog što si sad kazao, Tomo, uvijek je ta vertikala najisturenija kad govorimo o snazi hrvatskog nogometa, hrvatska nogometa reprezentacija. Ima tu i velikih i zanimljivih rezultata Dinama u Europi, ne može se to apsolutno sporiti. Rijeka dvije godine zaredom bila je u Europskoj ligi. Dakle, sve to jest, ali to je nešto što je, kako bih rekao, već viđeno. Mi već imamo našu reprezentaciju koja traje, Dinamo koji je konstant, ali se ništa novo, barem ne vidimo onako krucijalno da se ulovimo za nešto. Rijeka tu je, ali i nije tu. Tu je, i nije tu. Hajduk već godinama nije prisutan na topografskoj karti kad govorimo o Europi. Dakle, činjenica je, loveći se za tu infrastrukturu i ko mantru ponavljamo i naravno uspjeh reprezentacije, hoćemo li nekad to mi više promijeniti? Što će se dogoditi ako reprezentacija ne ode na koje natjecanje? Pa da, naravno, to je uvijek pitanje. Pitanje koliko će biti taj proizvodnja igrača toliko uspješna. Mi smo možda jedna od rijetkih država koja uopće nema kamp. Niti jedan klub nema svoj kamp za treniranje. Van je to nezamislivo, jer vi jednostavno ako želite odgajati mlade igrače, vi njima morate pružiti svu moguću potporu. To nije samo nogometni trening, to je naravno i prehrana, i školovanje i sve ostalo što ide uz to. To su nedostaci, reprezentacija nema nogometni kamp. Naravno da to utječe na cjelokupni nogomet. Ako, kažem, pitanje je koliko će se igrača proizvoditi. Mi sad imamo još nešto iz dijaspore, uspijemo to uzeti. Dinamova škola radi dobro, možda radi jednu pogrešnu, po meni, možda i jednu pogrešnu stvar, jer jednostavno pokupe sve najbolje. Ne mogu se svi ti dečki razviti, doći do prvih ekipa. Možda bi se bolje razvijali u nekim manjim sredinama. Ali jednostavno to je zakon tržišta. Da, zakon tržišta, definitivno. Koliko para, toliko muzike. Pa...